pogotovo studente, samo trenutak. Kako vidim, iz više nas je zemalja i to mi je jako drago. I evo, prošli put kad sam ja držala ovo predavanje, onda je malo kolegica Polović na kraju onako pesimistično, odnosno nekako sa žalom govorila o ovoj situaciji ovog našeg života sa ekrana. Ja sam rekla da, evo, da nije bilo korone, ne bi mi došli ni do Zuma, ni evo do ovoga, do ove studentske mreže, niti ovog našeg foruma subotom, tako da evo u ovom našem zlu koje nam se događa i čini se da se nažalost nastavlja i dalje, nešto dobro, jel? Evo, barem evo, nova poznanstva, nova znanja, nove informacije, novi ljudi, i evo da nađemo na neki način tu nekakvu sredinu, neku mogućnost između ovoga povlačenja, odnosno evo, gubitka tog nekakvog ljudskog kontakta i tehnologije. I prošli put sam malo raspravljala o mom naslovu, ali nisam ga htjela mijenjati s obzirom da evo, već je objavljen i video i prezentacija, pa neka stoji kako je. Ja sam komunikolog, odnosno novinar, i u biti jel, moja struka je novinarska, a moj hobi je geopolitika. Tako da ovdje ima malo spona jednog i drugog, s obzirom da sam bila vanjsko-politički novinar, dopisnik Slobodne Dalmacije iz Moskve i evo bavim se tim područjem i dan danas. Tako da sam malo tu u ovoj prezentaciji jedinila obe svoje na neki način ljubavi, odnosno sfere znanja kojima se bavim. Tako da je moja tema ne tehnička, nego baš u ovom smislu medijska i gledanja interneta kao medija i tog njegovog utjecaja u ovaj medijski prostor i općenito u sferu komunikacije u zadnjih 25 godina koliko nam je internet prisutan. Ja sam krenula od nekih definicija laganih koje su bile oko njega i njegovog značenja za globalizaciju, pardon, jer se internet praktički od svojih prvih dana, prvih početaka gledao kao nešto što će zbližiti cijeli svijet, što će ga pretvoriti, u stvari nisu odmah, ali vrlo brzo su prihvatili onu metaforu Marshalla McLuhana o globalnom selu, koja je u stvari realizirana uz pomoć interneta. Konačno su svi razumjeli što je ono što bi se reklo narodski pjesnik htio reći. I evo, od naših autora Lončar je to definirao da razvijeni svijet nositelje procesa globalizacije upravo on najbolje iskoristio aktualne globalne okolnosti. Razvoj informatičke i komunikacijske tehnologije svijet je postao jedinstveni sustav. Dakle, internet je ujedinio svijet, omogućio je da govorimo o nečemu što je Al Gore, bivši američki potpredsjednik, nazvao globalnim informacijskim magistralama. I ono što je rekao McLuhan, jel, vremenski prostorno cijeli svijet zbliži toliko da ga pretvori u globalno selo. Danas se ta razlika s kraja na kraj svijeta mjeri u nekoliko stotinka sekundi i praktički mi momentalno saznajemo stvari, događaje, informacije, pojave koje se događaju bukvalno na nekom drugom kraju svijeta i nema neke razlike, jel? Osim prostorne u tim događaju, odnosno u našoj i njihovoj stvarnosti, sve je tu kao na dlanu. Što se tiče znanstvenog proučavanja interneta, ovaj članak ja navodim i svojim studentima na kolegiju digitalno novinarstvo. Ovo je prvi članak znanstveni u svijetu koji je promatrao internet kao medij. Znakovit je time što se to dogodilo tek godinu dana nakon što je internet pokrenut, odnosno počeo se koristiti. Oni su imali predavanje s ovim nazivom na jednoj međunarodnoj konferenciji u ljeto, čini mi se, 95. I dakle, objavili su taj članak u kojem dakle, predlažu da se internet smatra kao masovni medij, dakle, nakon samo godinu dana postojanja i sa onda ogromnih 25 milijuna ljudi, danas znamo da je internet preko 4 milijarde ljudi su na njemu. I oni su obrazložili to upravo time, dakle, tom brzinom širenja i tom veličinom i zbog toga da ga treba razmatrati kao mogući novi medij. Uz ove navedene, dakle, argumenti za to su bili
kritična masa za prihvaćanje inovacije. Interaktivnost koju je internet nudio, ali moramo znati da taj web 1.0 koji je tada bio ni blizu, nije bila interaktivnost kao sada. Korištenje i zadovoljstvo publike, koja se brzo uključuje, društvena prisutnost, vrlo brzo internet postao čimbenik, i medijski doseg, te znanstveni pristup mreži, jer naravno odmah je se iskazao i znanstveni interes. Međutim, nama je ovdje interesantno vidjeti te nedostatke koji se tada iznosili, a koji su, ja bih rekla, jedno vrijeme bili čak zapostavljeni, ali koji su se pokazali i danas jesu nedostaci interneta i oni razlozi zbog kojih ono utječe na, pogotovo na novinarstvo i medije onako kako utječe, pa i na njihovu publiku. Dakle, redefiniranje publike, što je medijima dugo bio problem. Zatim utjecaj internetske komunikacije na publiku, širenje zabave. Danas imamo problem da se šire informacije društvenim mrežama brže nego medijima. Zatim vjerodostojnost, što je aktualni problem svih 25 godina, da informacije na internetu se teško mogu provjeravati, a zadnjih 5-6 godina smo ušli u tu masovnu copy-paste kulturu kojom se u stvari ta vjerodostojnost zanemaruje u potpunosti i preuzimaju se vijesti sa društvenih mreža, sa drugih medija i platformi bez provjere. Promjenjivost proizvođača i primatelja sadržaja i pitanje tko će proizvoditi kulturne sadržaje i ostvarivati političku komunikaciju i socijalnu kontrolu. Jednom riječu, oni su najavili tu jednu veliku društvenu ulogu interneta, prema kojoj su se odnosili negativno. U međuvremenu je ta skeptičnost nestala, odnosno vrlo brzo nakon toga je nestala, i u sljedećim člancima koji se pojavljivali se krilo isticalo jedno ogromno oduševljenje. I zahvaljujući dakle tom gledanju na internet kao prvo nečem vrlo jeftinom, što je u međuvremenu internet zaista postao, i vi se, većina vas ili vjerojatno svi studenti koji su ovdje prisutni, ne sjećaju se vremena kada smo mu pristupali putem žice i kada je cijena na internet bila dosta visoka i kada se upravo to uz slabu prisutnost, cijenu koštanja kompjutera gledalo kao negativne stvari koje će loše utjecati na razvoj interneta, koje onemogućavaju njegov razvoj. Danas o tome više niko ne govori, da nas kupimo mobitel za 1 kunu, što bi se reklo. Na neki način se vrlo brzo počelo gledati na internet kao nešto otvoreno, dostupno svima, besplatno i prilika za sve da budu isti. Recimo u tom nekom prvom valu oduševljenja internetom, jedna od stvari koja se brzo postala popularnom je bila tvrdnja da će internet uništiti monopole. Do pojave interneta glavni medij je bila televizija i monopol na televizijskom prostoru, dakle kompanije, vlasnici koji su držali ta tržišta pod svojim, su postali velika prepreka u širenju istinitih informacija. I u prostoru televizije dan danas je to ogroman problem, gdje u biti SAD-om, a onda gotovo i svijetom, drma 6 velikih korporacija. I smatralo se dakle da će internet srušiti taj monopol, jer on je otvoren za sve i tamo niko ne može imati monopol. Svaki slobodno može otvarati stranice. Međutim, danas više ne govorimo tako. Naravno da internet nema takav problem monopola kao što ima televizija ili možda tisak u nekim državama i područjima, ali smatra se da jedna trećina svih stranica se nalazi opet u vlasništvu onih 5-6 ogromnih televizijskih, ne samo televizijskih, nego medijskih korporacija na svijetu, među kojima su naravno Time Warner, Viacom i slični, Sony i tako dalje. I u međuvremenu smo došli do toga da ta dostupnost velika interneta ga je promovirala praktički u najpopularniji medij, medij kojem se i najviše vjeruje. Tu se u međuvremenu pojavila i konkurencija, ali opet je osnova interneta, to su društvene mreže. Pa prema prvim podacima, kada je bio ovakav podatak prije, mislim sad već 3 godine, na onaj Pew Research Center
je bio podatak da se najmanje 62% ljudi informira putem društvenih mreža. Mi smo imali jedno istraživanje koje smo radili 2017. Nama je bio podatak 70% u Hrvatskoj. Ovo su rezultati istraživanja od prije, samo malo, 2019. To je Ipsos Puls radio za naš dnevni list 24 sata. Sad jedva čekamo da dođe sljedeći, jer su nam ta istraživanja koje plaćaju 24 sata jedini izvor podataka, nažalost. I ovdje vidimo zašto je dakle internet jedinstven, pouzdan, vjerodostojan i informativan. Znači, to je medij uvjerljivo iznad svih, gdje kažu korisnici i može naći informacije koje ne može nigdje drugdje naći. Nešto više od 3/4 ih smatra da im je to glavni izvor informacija. Nešto više od pola kaže da je to medij kojem najviše vjeruju. I otprilike toliko, malo manje, kažu da internet ima točne i pouzdane informacije. Ja vjerujem da ste se sad neki malo i nasmijali na ovo posljednje, ali u svakom slučaju, jel, ovo nam govori o tome koliko je internet prisutan, koliko je bitan, pogotovo pardon, u informiranju. S tim da jedan podatak, ne znam kako je u vašim zemljama, ali kod nas je prošle godine bio podatak u Reuters Institute of Journalism, u njihovom godišnjem reportu Ipsos Puls je radio istraživanja u mnogim zemljama, za nas je izašao podatak da 56% Hrvata se ne informira. Evo, ja mogu iz svog iskustva sa studentima, tu je s vama danas i nekoliko mojih studenata, potvrditi. Recimo, prošli tjedan sam imala prvo predavanje sa brucošima, sa studentima prve godine, na kolegiju uvodu novinarstvo, i oni su rekli, dakle, na pitanje tko od vas čita dnevne novine, javila se samo jedna djevojka, bilo ih je prisutno 80, i rekla je da ona dnevne novine čita u kafiću. Ono što sam ja komentirala, znači već 3 mjeseca ne čitate, ona je rekla da. Tako da, nažalost, evo, taj trend se nastavlja i ovo sad već po 3. godinu traje da se novine ne čitaju. Ovo nam je isto interesantno i zbog nekakvog finiša koji ću imati, a to je ovaj podatak za što se sve koristi Facebook. Pa vidimo, jel, da je primat u Hrvatskoj, dakako, za komunikaciju s prijateljima i obitelji, i više od pola, više od 50%, dakle, za praćenje medijskih sadržaja. Dakle, Facebook je zaista izvor informacija kod nas. E sad da malo da pređemo na ovaj problem. Dakle, na neki način smo prošli ovaj dio fasciniranja interneta i njegovog pretvaranja u predvodnika globalizacije svijeta, gdje on koristi ne samo za globalizaciju putom informacije, nego i za globalizaciju putem tehnologija, prenošenja znanja i slično, što smo evo sad i mi tu koji smo zajedno svjedoci. Sad polako prema tim nekim skeptičkim stvarima i naišla sam bila na jedan zanimljiv članak od Neila Fergusona, čuvenog povjesničara, koji je, govoreći prije 2 godine o internetu, o problemima, jel, s kojima se svijet suočava, govorio kako je George Orwell, govoreći o prijetnjama politike na primjeru Njemačke, fašističke Njemačke, jel, napisao 1946. godine, da biste vidjeli ono što vam ispred nosa, potrebna je stalna borba. I Ferguson je se ovoga sjetio i nedavno kada je pisao o ovom pokušaju, kako Amerikanci kažu, državnog udara, ja bih rekla njihovim riječima, kad se događaju obojane revolucije, o festivalu demokracije koji se zbio u Washingtonu 6.1. I on kaže da ono što se tada događalo, odnosno nakon 6.1. što se događalo na društvenim mrežama, ne znam koliko ste u toku, jer nije samo Trump ostao bez profila ili nije protiv samo određenog broja prosvjednika podignuta optužnica, nego su bez svojih profila na Twitteru ostale preko 100.000 korisnika. Dakle, on kaže da su godinama, da su sami konzervativci krivi za takav tretman. Jer su godinama prije,
bili protiv suprotstavljanja platformama, smatrajući da je to riječ o kršenju slobode. Dakle, oni su smatrali da ok, nije sve u redu, ali nismo mi za donošenje određenih zakona i propisa koje bi kontrolirali, jer bi to kršilo slobodu tržišta, ravnopravnost na tržištu i oni slobode na neki način za koji se liberalizam i odnosno demokracija zalaže. Stoga su smatrali te online platforme kao ono prve, jel, kao što piše tu, šampione slobodnog tržišta, one koje u stvari, jel, osvajaju, možemo tako reći, globalizirani svijet, promiču te ideje slobode i prava koje oni zagovaraju i zbog toga zaslužuju najslabiju direktivu, odnosno najslabije propise koji bi ih mogli ograničavati. I kaže Ferguson, evo kao i Hitler, tako su i Silicijska dolina bila pred nosom, jel, kao opasnost svijetu, ali svijet je zanemarivao znakove koje su dolazile. I 2016. je on napisao članak Silicijska dolina neće dozvoliti da se to ponovi, jel, smatrajući dakle da pobjeda Trumpa više neće biti u interesu društvenih mreža. Kasnije ćemo malo podsjetiti da je tada zaista i bila. I kasnije je dio tih svojih razmatranja stavio u svoju knjigu The Square and Tower i zaključio kako te online platforme predstavljaju jednu novu silu, jednu novu snagu koja je toliko snažna da će izazvati nove promjene ne samo u društvu, nego i u hijerarhiji moći u državama, pa i izvan njih. Tada je zaključio kako oni koji su na vrhu kula moći su precijenjeni, a utjecaj društvenih mreža na one koji su na dnu, na gradskim trgovima, je podcijenjen. On je smatrao, jeli, da moć mase u komunikaciji preko društvenih mreža može imati veliku snagu. I nazvao je tada ovih pet velikih mreža, kako Amerikanci ih znaju u medijima nazivati Big Tech, FATGA, dakle Facebook, Amazon, Twitter, Google i Apple. I posjetio je da 2008. kada su se u stvari prvi put društvene mreže koristile u političkoj komunikaciji u prvoj kampanji od Baracka Obame, i to prvenstveno kao animator za mlade birače i za sakupljanje fondova, odnosno sredstava koji su tada bili ogromni, ali dok nije došao Trump to više nije bilo ogromno. Tada je, dakle, su te firme nisu bili među ono najsnažnijima, najvrijednijima u SAD-u, najbogatijima, međutim, evo, 12 godina kasnije, u godini predizborne kampanje Trumpa, zauzimale su 4 od prvih 5 mjesta na listi najvrijednijih kompanija na svijetu, ispred istih takvih kinijskih giganata, ako možemo ih tako nazvati, mislim da je Alibaba. I Ferguson je tu ustvrdio kako se ta FATGA uspostavila dominaciji nad javnom sferom koja nije viđena od doba procvata katoličke crkve prije reformacije, kada je, dakle, ona imala dominaciju što se tiče javne sfere. Mrežne platforme pretvorili su izvorno decentraliziranu svjetsku mrežu, dakle World Wide Web, u oligarhijski organiziranu hijerarhijsku javnu sferu od koje su zarađivale i koje su je kontrolirale pristup. Tu je sad vrijeme malo podsjetiti na te ograničavanja na internetu koja nisu, dakle, vezana samo za 6.1. koja su mu prethodila. Tu imamo slučaj skupa krajnje desnice u Čerstovilu kada je prvi put ograničen pristup internetu zbog političkih stava koji su tada izneseni, a radilo se o upravo o suprematistima, dakle o bijelcima, jel, koji su bili protiv drugih rasa u SAD-u. I tada je izvršni direktor provajdera Cloudflare Matthew Prince onemogućio pristup njihovom časopisu. Kasnije je, nakon što je kritiziran, izjavio da, eto, loše se probudio to jutro, bio u lošem stanju i odlučio je pristupiti nekim dečkima, jel, pristup internetu, jer eto, to su neki idioti. I onda je kasnije kao kritički promišljao o tome i rekao da u stvari nitko ne bi trebao imati tu moć koju on tada pokazao,
I predložio je da zajedno s ostalima koji su u stvari tako moćni kao i on, a tu vidimo dakle i Jeffa Bezosa i Larrya Page-a i Marka Zuckerberga, bi trebali provesti javnu raspravu o tome i da se odluči dakle što i kada i kako se može postupiti u određenoj situaciji, jer niko ne bi trebao biti osoba koja će odlučiti što može biti na mreži, a što ne može. Naravno, ta javna rasprava nije nikad provedena. Sljedeći slučaj je bio iste godine, kada je sudac Andrew Kennedy nazvao internetske platforme modernom javnom sferom. I presudio je da je stoga protuustavno sprječavati seksualne prijestupnike da im pristupaju i iznose svoje mišljenje na društvenim mrežama. Dakle, riječ je bio o sudskom procesu vezano uz neke pedofilske zločine i pristupanje društvenim mrežama, odnosno takvih sadržaja na društvenim mrežama. I kao što vidimo, bez obzira što se radilo o zločinu koji je predviđen kaznenim zakonom, pa možemo reći društveno neprihvatljivom zločinu, sudac je presudio da su društvene mreže javna sfera. I u presudi piše, iako je u prošlosti bilo poteškoća u identificiranju najvažnijih mjesta za razmjenu mišljenja, danas je odgovor jasan. Taj cyber prostor, ogromni demokratski forum interneta, općenito je posebno društveni mediji, napisao je u presudi taj sudac. Oni koji su studirali i studiraju političke komunikacije znaju što je bila prva javna sfera prema Habermasu, gdje je on proučavao javnu sferu. Ili zna neko? Kroz povijest. A francuski kafići, ali birtije što bi mi rekli. Dakle, gostionice u kojima su se vodile prve političke rasprave. I te prve rasprave su za njega bila preteča suvremene javne sfere. I na neki način, evo, od birtije, od gostione smo došli do društvenih mreža. I slična presuda je bila kasnije za Trumpa. Ali evo ovdje, kao što vidite, ja sam to povezala, da ono što je bilo dozvoljeno pedofilima, poslije nije dozvoljeno Trumpu, odnosno danas nije dozvoljeno Trumpu, a dozvoljeno je mnogim diktatorima i političarima koje Amerikanci drže po sankcijama i slično. Jedino tu nema Putina koji nema društvene mreže, a nema brate ni mobitel. Ono što je vezano uz Trumpa je ova presuda Njujorškog suda 2018. godine, kada je on, nakon što je krenula lavina kritika za njega i neki su ga vređali na Twitteru, išao njih brisat i oni su ga tužili sudu. I sud je presudio kako on ne smije to raditi, da je to brisanje followera na Twitteru nezakonito, jer da su ti tweetovi zaštićeni doktrinama javnog foruma. Javni forum, dakle, to je jedna presuda Vrhovnog suda. Iz toga je nazvao pogrešnim sud blokiranje sljedbenika na Twitteru koji vrijeđaju i napadaju Trumpa. I citat je iz te presude: cenzuriranje korisnika Twittera zbog izražavanja njihovih političkih stavova predstavlja diskriminaciju koja krši prvi amandman. Što je značilo da Trump ne može nikoga obrisati jer je njegov profil javan, to je javna sfera, javni forum. I u javnom forumu se može svašta izgovoriti, pa i vrijeđati, govor mržnje i sl. Evo jedna od popularnih ilustracija od 6.1. koja se pojavila kao društvene mreže, kao temelj američke vlasti. Prošlo ljeto su se događala razna, ajmo ih nazvati događanja naroda u SAD, uključujući ovaj pokret Black Lives Matter. I tu je bilo svega. Dakle, koristili su i društvene mreže i razne liberalne medije na kojima se izražavala potpora tim prosvjedima. I bilo različitih eskalacija. I bilo je čak i javnih traženja, pogotovo od Twittera i Facebooka, da se suspendiraju računi. Facebook je govorio da su oni neke račune zatvorili privremeno, ali nije se to baš nešto previše osjetilo. I dalje je bilo tih profila koji promiču nasilje. Jedan od takvih je bio i američki nogometaš, igrač američkog nogometa Colin Kaepernick, koji je na svom profilu poticao te svoje pristaše da izađu na prosvjede i da sudjeluju čak i u nasilju. I Twitter mu je za tu aktivnost dao $3 milijuna da nastavi dalje to promicati.
Imala je i sadašnja američka potpredsjednica određenih aktivnosti koje bi se mogle svesti pod, ajmo ih nazvati, sumnjive zakonski. A to je da je na svom Twitter profilu prikupila donacije Fonda za slobodu Minnesota kojima se plaćala jamčevina za ljude uhićene zbog nereda u Minneapolisu nakon smrti Georgea Floyda, gdje je naravno napravljena velika šteta brojnim objektima, ali i fizička, ozlijeđeni su mnogi ljudi. Ona je nekakav vrhunac dvostrukog standarda u medijskoj sferi. Vidio se krajem prošle godine, odnosno prije izbora, dakle tamo negdje u rujnu, u 9. ili 10. mjesecu, kada je New York Post objavio priču o sumnjivim poslovima Huntera Bidena, dakle sina od potpredsjednika u Kini, čak je bilo nešto iz Rusije i slično. I čim je priča objavljena, Twitter i Facebook su blokirali dijeljenje te priče na svojim stranicama, dakle od strane svojih korisnika. Takvih stvari nisu radili u pričama koje su ticale Trumpa. A vjerujem da se sjećate i u prošloj kampanji pogotovo, a i u ovoj je bilo takvih slučaja. Vadilo se dosta prljavog veša protiv njega, pogotovo u prvoj kampanji vezano uz seksualne skandale, ljubavnice i sl. Sam profil New York Posta na Twitteru bio je zatvoren 2 tjedna. I zbog toga su direktori Twittera, Facebooka i Googlea bili pozvani na saslušanje u Senat i Dorseyu je Ted Cruz, američki senator, rekao u stilu, ko je vas izabrao da vi presuđujete što Amerikanci mogu, a što ne mogu čitati, odnosno što ne smiju čuti. I ta priča je u stvari ostala na razini nekakve unutarnje američke, i to vrlo ograničene unutarnje američke. Ova naslovnica je naravno došla do onih koji su kupili. Recimo, ja sam u to vrijeme svojim studentima na diplomskom studiju spomenula ovaj slučaj. Jedan kolega je rekao, pa znate, ja svaki dan gledam vijesti na sve tri naše televizije, ja to nigdje nisam čuo i ako tamo nema, znači da se nije dogodilo. I mi smo danas došli do toga praktički sa ovim monopolom platformi na informaciju, na taj dostup ograničavanja, do nečega što je upozoravao Noam Chomsky 80-ih u knjizi Media Consumption sa Hermanom, a to je da mediji teži tome da ne samo da nas usmjeravaju o čemu da razmišljamo, nego kako da razmišljamo. Samo malo. I ono što je bitno je da ta polako cenzura koja se evo, od tog New York Posta u stvari sve više počela pojavljivati i u američkom prostoru, a kasnije ćemo vidjeti da postoji i u drugim sferama i od ranije, je bila usmjerena ne samo protiv Trumpa i konzervativaca kao takvih, nego i nekad i nekakvih liberala, kako ih je Ferguson nazvao, zbunjenih liberala, koji su ograničavani, odnosno cenzurirani, kada je krenula korona. I to naravno u nekoj svojoj želji da više informiraju, odnosno da ukažu na neke strane koje nam vlasti i studi u svijetu, u njihovim zemljama nisu stvari govorile. Tako je, evo, u Velikoj Britaniji Talk Radio nakratko nestao s YouTube-a jer je emitirao stavove protiv lockdowna, koji su kršili smjernice zajednice te tvrtke kako je stalo u njihovoj odluci. Ili snimka Lionela Shrivera koji čita jednu svoju kolumnu iz The Spectatora o pandemiji je uklonjena dakle, sa weba iz istog razloga. Ovdje vidimo i primjer 2 akademika s Oxforda koje je također je Facebook cenzurirao pošto su pisali o kontraverznom istraživanju u Danskoj o štetnosti, odnosno neučinkovitosti maski, tako da ih treba tako nositi kako sada nosimo. I tako dalje. Evo ovo što sam rekla da je bilo primjera i prije, to je Rusija, gdje je bukvalno već godinama traje žiljavanje nad njihovim medijima, pogotovo medijima jer njihovih političara baš na stranim platformama nema.
I od 2015. je taj pritisak jak, jel? A u biti je krenuo sa nekim jačim prodorom Russia Today-a u medijski prostor, nakon toga Sputnika i sličnih, ali u stvari nastradaju svi. Zbog toga je 2019. Rusija krenula u realizaciju svoje ideje vlastitog interneta, koji je u svibnju prošle godine Putin je rekao imamo svoj internet. A od sredine veljače je počelo masovno zatvaranje računa ruskih medija, prvenstveno, kao što sam rekla, RT-a, Sputnika, dakle onih koji su državni. I prednjačili su tome Facebook, Twitter pa i YouTube. Kao razlog su navodili da te medije financira država. Kao što znate, ima tu još državnih medija, pa i onih koje financira država i dobrog dijela javnih medija koje financira država, među njima su evo i BBC, i Deutsche Welle i tako dalje, Al Jazeera. Međutim, nikako od njih nema taj problem. Također je problem sa pretraživanjem ruskih institucija na internetu. Pokušajte pronaći veleposlanstvo Rusije u vašoj zemlji na internetu, na kojoj će stranici Google-a ono iskočiti. I problem se pojavio prošle godine, recimo na Dan pobjede, ovo je tekst iz nekog od njihovih portala, sad se više ne sjećam gdje sam ga našao, ali u svakom slučaju, dakle, Dan pobjede je velika stvar u Rusiji, to je najveći praznik. I ljudi su na Facebooku objavljivali ujutro ove fotografije, dakle, kada je poznati sovjetski vojnik stavljao zastavu nad Reichstagom. I Facebook je brisao tu fotografiju. Kasnije su brisali snimke Putina koji stavlja cvijeće na spomenik neznanom junaku i u popodnevnim satima su objavili da je bila neka greška, kao greška u programu. Međutim, sve se to skupa nastavilo dalje i evo u lipnju su blokirane stranice malih televizijskih postaja koje su obavešteni o tome, koje nisu obavešteni o tome, čime je YouTube prekršio i svoje pravilo da mora korisnik upozoriti ranije, 180 dana ranije prije nego što ga isključi i navesti razloge što se tu nije dogodilo. I nakon što su isključeni, CNN objavio jedan veliki prilog protiv njih o tome kako oni iznose govor mržnje, iznose dezinformacije i tako dalje. U prošle jesenje je krenulo, vamo reći, još veća ofenziva i jako zatvaranje stranice ruskih medija i ruskih novinara i onemogućavanje emitiranja priloga na YouTube-u i prijenosa uživo. Recimo, zabranjen je dokumentarac o novim napadu na školu u Beslanu 1.9.2002. mislim, kada je poginulo preko 340 ljudi, većinom djece. To je grad u kojem će naš Milan Bandić, pokojni zagrebački gradonačelnik, dobiti ulicu uskoro, s obzirom da se dobar dio te djece liječio i odmarao u Hrvatskoj proteklih godina. I dakle, dokumentarac je o tome, jel? O toj tragediji sa ljudima, sa žrtvama, sa roditeljima, sa djecom i slično. I on je zabranjen bio na YouTube-u. I nakon što je Rusko ministarstvo obrazovanja i kultura reagiralo, onda je vraćen, ali uz oznaku plus 18. I Rusi su pokrenuli uskoro nakon toga aplikaciju Smotrim.ru, kako bi njihovi korisnici mogli gledati sa sadržaj neometano bez uplitanja ovih platformi i cenzuriranja. S tim da svako malo neko od novinara, neko od medija objavi da su im zatvorili stranicu, smanjili vidljivost i sl. Na posljedku su, evo, krajem prošle godine, Ruski parlament je omogućio, odnosno prihvatio zakon koji omogućuje novčane kazne i blokiranje stranih platformi za cenzuru ruskih medija, dakle gdje su ih stavili ono što evo pokušava Europska unija da se pridržavaju zakona zemlje u kojoj djeluju i da dakle moraju imati svoje predstavnike u samoj Rusiji, a ne da kao što je sada se taj sadržaj cenzurira iz Poljske ili Ukrajine.
Evo, kod nas je to naravno najavljivan taj ruski internet kao novi oblik cenzure, međutim njega nema. On je predstavljen kao rezervna opcija u slučaju da Rusiju isključe s interneta, što se nakon 6.1. na neki način činilo još bliže. I ovaj stručnjak koji se navodi u tekstu kaže, internet je zapravo sustav jedinih mrežnih sustava i to je moguće učiniti. Riječ je o složnom sustavu u kojem informacije između dva odredišta mogu putovati različitim rutama. Dakle, sve je moguće, izvedivo i da se napravi, ali pitanje je koliko to ima smisla. 6.1. je pokazao da ima smisla, smatraju Rusi. Ovo je taj dakle, potpis nad zakonom zadnjih dana prošle godine. I u biti ovo što se događalo u Americi u siječnju i posljedice toga se razmatraju kao novi makartizam. Ono što je Joseph McCarthy radio nakon rata, danas po mišljenju recimo Fergusona radi FATGA. I umjesto komunista na udaru su dakle svi kritičari i liberalizma i demokracije i tih moćnih lobija koje stoji iza toga ili koje se prikrivaju tim pojmovima. I nisu pošteđeni recimo ni veliki demokrati. Ovdje vidite primjer bivšeg ruskog što je on bio savjetnik za ekonomiju Putina, koji je tamo negdje sredinom 5. 6. godine otišao u SAD. On je kao bio borac protiv Putina i njemu su dali pa dosta velike počasti u Americi, zaposlio se na institutu Katona i dobio je dakle garanciju da ima slobodu izražavanja. I on je par dana nakon 6.1. napisao da je to kršenje sloboda prava i tako dalje i dobio otkaz ekspresno. Zatvorili su mu profil i slično, sad se polako raspituje kako se može vratiti kući. A dalje vidimo čuvenog novinara Glena Greenwalda, vjerujem da znate, to je onaj novinar koji je svijetu otkrio i predstavio Edwarda Snowdena, još jednog evo, novog državljanina Ruske federacije, koji je u jednom intervju u siječnju rekao demokrati su na koljenima molili milijardere, oligarhe, monopoliste i Silicijsku dolinu za cenzuru na način koji smatraju politički korisnim. I zaključuje kako autokratska volja za kontrolom javnog mnijenja ne bi trebala biti iznenađenje, jer demokratska stranka, financije i vjeruje u moć multinacionalnih korporacija unatoč suprotnim tvrdnjama i pozivanju na nekakav demokratski socijalizam. I tu bi za kraj ovog dijela htjela podsjetiti na izjave Georgea Sorosa, a zatim mnogih lidera zemalja Europske unije, nažalost i premijera Hrvatske, koji su 2018. i 2019. govorili na sva zvona o internetu kao prijetnji demokracije, koji je u mnogim zemljama prijetnja. I Soros je u jednom svojih članaka u Project Syndicate na njegovom portalu objasnio kako zašto je internet prijetnja. Internet je prijetnja jer je donio svijetu mnogo glasova. Prije tih glasova bilo malo, to su bili političari koji su kontrolirali dakle, prostor s pomoć medija. I mi smo čuli samo njihov glas. Sada putem interneta pristup nama imaju mnogi, obični ljudi, ljudi koji imaju drugačiji stav, ljudi koji imaju, hajmo reći, drugačiji izgled, drugačije poglede, drugačije interese, drugačije ideje. I svijet je preplavljen tim mnoštvom informacija koji onima koji su na vlasti ne odgovaraju. I on je tada govorio da će godišnje ulagati 300 milijuna dolara za borbu sa internetom. Ono što je bitno na neki način znati da, naravno, Trump je tu samo nekakav početak ili početak kraja, jer i tu je došlo do na neki način prevrata, jer je on 2015. 16. kada je krenula kampanja i sve skupa, u stvari spašavao te društvene mreže, pogotovo Twitter. Twitter je tada bio na izdisaju zbog pojave Instagrama, koji mu je uzimao veliku količinu ovoga korisnika, pogotovo mlađih i onih koji su dakle skloni vizualnom komuniciranju. I zbog tog broja korisnika koji su pratili Trumpa, sve te društvene mreže su zatvarale oči na ono što je on radio. To je čovjek koji je napravio
najviše lažnih, takozvanih lažnih vijesti u svijetu. Dakle, u svoje 4 godine mandata on je objavio negdje oko 2 milijuna lažnih ili polu lažnih, odnosno polu istinitih informacija. Ima jedan sajt na New York Timesu koji je to brojao. I dakle, ni to nije bilo bitno. Kad je krenula borba u svijetu protiv lažnih vijesti, s tim da ja uvijek govorim takozvanih, jer vijest je vijest, ona ne može biti lažna, vijest je nešto što je točno istinito i provjereno. Onda je Trump postao pošteđen, jer on je dalje govorio fake media, fake news, jel? I nisu ga kratili. Međutim, kako je dolazila kampanja, onda smo u kampanji nakon nije vidjeli, jel? Kako su mu gasili zvuk, kako su ga izbacivali iz etera i sl. I u biti, dakle, u prvim satima, u prvim danima zbivanja u Washingtonu, govorilo se o tome da je riječ o puču Trumpovih pristaša protiv Senata, odnosno demokracije u Americi, ali na kraju ispalo da je riječ o puču Big Techa, odnosno FATCA, protiv Trumpa, koji je onda bio pobjednički, koji je realiziran. I tu je pitanje tko je sljedeći. I evo jedna karikatura koja karakterizira situaciju. I evo, Trump ili njegov sin kreću u kampanju, ali Trumpu je sustav još uvijek zatvorena. Pitao me Zoran na početku ima li što novo, pa evo nešto novo što se međuvremenu dogodilo, vjerujem da neke od vas su to i vidjeli i saznali. A riječ je o situaciji od prošlog tjedna koja je bila u Australiji, kada je Facebook zabranio medijima i svim ostalim korisnicima Facebooka u Australiji da dijele medijske sadržaje, dakle da dijele neki članak, jel? I medijima da objavljuju te svoje članke na svom Facebook profilu. Vidjeli ste iz onih podataka za korištenje Facebooka u Hrvatskoj da preko, kako ono bilo, preko 50% ljudi dijeli, se informira putem društvenih mreža. I dakle, to je značajna jedna stavka. Facebook tvrdi da u Australiji je takvih 4% i da oni nemaju neku posebnu štetu. Uglavnom, razlog za takvu akciju Facebooka bio je zakon, novi australski zakon koji je par dana prije prošao donji dom parlamenta i u kojem, koji predviđa da velike platforme kao što su Google i Facebook dio svojih profita daju medijima. Jer dakle, oni ubiru plodove reklama koje se pojavljuju naravno u sklopu tekstova koje na njihovim stranicama, jel, na njihovim profilima i platformama podižu mediji, a profit ubiru platforme. Tu je jedan podatak, vama je to vjerujem nepoznato, recimo 2018. godine u Velikoj Britaniji profit od reklama na internetu bio je negdje oko 15 milijardi funti. Od tih 15 milijardi 95% je završilo u SAD-u. Dakle, stvarni vlasnici reklama na internetu su SAD-u, stvarni vlasnici su te platforme. Jel? I oni su, kao što piše u ovome tekstu, u stvari najveći oglašivači. Jel? To su dva najveća oglašivača na svijetu, monopolisti na oglašavanje. I to je glavna srž ovog problema, po mišljenju autora ovog teksta. Sada su... Nisam to stavila, ali sada su u Europskoj uniji gotovi paketi novih direktiva koji bi također išli u tom smjeru, koji će se trebati pridržavati nacionalni parlamenti, odnosno morat će donijeti odgovarajuće zakone, jel, kojima će se te mjere u ovoj ili onoj mjeri provoditi sukladno nacionalnim zakonima, nacionalnoj legislativi, i također postoji opasnost, jel, da se tako nešto dogodi u Europi. U Australiji navodno je sad riječ o pregovorima i da će zakon biti promijenjen prema amandmanima Facebooka i Googlea i da će se postići nekakav financijski dogovor, ali naravno, jel, pitanje je šta će biti dalje i da li će se u EU postići dogovor na razini čitave Unije ili će se voditi od države do države. I za kraj, evo zaključci ovog kratkog predavanja, a to je, evo, da je unatoč onome što nam govore da živimo u slobodnom svijetu, imamo svi svoja prava i slično, sloboda izražavanja je dalje selektivna i nije potpuna. Dokaz je to Trump, kojeg su te društvene mreže stvorile, onda su ga uništile kad im više nije trebao.
Također 6.1. je pokazao da su one moć u državama, da su one nekad moćnije i od sudova i od država, pa i od najmoćnijeg predsjednika na svijetu, kojem je zatvoren ne samo privatni profil tada, nego je suspendiran i službeni predsjednički. I u tom smislu su oni novi cenzori. Kod nas je bilo nekako u to vrijeme čana kada to nije cenzura, jer da cenzuru provodi država. Međutim, one su pokazale da su oni iznad država. Evo i ovaj slučaj iz Australije također to govori. I tu se dakle sada mora preispitati ta uloga interneta u globalizaciji, dakle, jer očito su selektivni. Prema tome, globalizacija je obuhvaća cijeli svijet i od nikakve selektivnosti, od nikakvom izboru tu ne može biti riječi, namjernom, jel? Nasilnom izboru. I u stvari tu se sada svijet dovodi pred dva na neki način rješenja problema. Jedan je ovaj koji ima Kina i koji ima spremna Rusija, to je stvaranje globalnog interneta. Ili, naravno, stvaranje novog globalnog interneta, pa je nekoliko dana nakon ovih događaja Li, koji je tvorac interneta, govorio da se jednim novim startupom pokušava predložiti nešto novo, što bi bilo sasvim drugačije i ne bi mogla biti prisutna takva ograničenja. Evo, toliko od mene u ovom dijelu.